Nikada nećete zaboraviti prvi trenutak kada vas Alpe zatvore zidovima od kamena i magle, a tišina postaje nevidljivi sudac, promatrajući svaki vaš pokret. Od zore, krda, krava i konja polako se kreću stazama koje kao da su isklesane stoljećima rutine, dok zvona zvone među dolinama, podsjetnik da život ovdje slijedi pravila koja nitko ne piše. Dobrodošli u izolirana sela švicarskih Alpa, gdje ljepota krajolika ne oprašta. Zahtijeva poštovanje, otpornost i strpljenje. Ovdje modernost stiže kasno, a priroda diktira ritmove. Poljoprivrednici ustaju prije izlaska sunca, rade dok im tijela više ne mogu podnijeti, a njihova djeca odrastaju učeći mjeriti svaki korak prema terenu, vremenu i tradiciji. Među drvenim kolibama i pašnjacima otkrit ćete snažne žene, oblikovane planinama, čiju ljepotu prate karakter i neizrečeni kodeksi. Dolazak stranaca ne prolazi nezapaženo. Razmjenjuju se pogledi, želja se mjeri u tišini, a znatiželja se miješa s prosuđivanjem. Kuhinja je rustikalna, robusna, a svaki obrok je ritual preživljavanja. Tajne i rituali predaka isprepleteni su sa svakodnevnim životom, a postoje i dijelovi sela koji se jednostavno prkose objašnjenju. Ovaj video neće vam pokazati razglednice. Odvest će vas u srce Alpa, gdje se život mjeri trudom, čašću i neizrečenim kodovima. Svatko tko misli da su ova sela samo slikoviti krajolici, otkrit će svijet koji promatra, kuša i transformira. Dolazak u srce švicarskih Alpa. Dolazak do najizoliranijih sela u Alpama nije slikovita vožnja. To je iskušenje koje počinje u trenutku kada napustite glavnu cestu i krenete na ceste koje se sužavaju do naizgled nemogućih granica, okružene ponorima i liticama koje kao da testiraju vašu hrabrost. Svaki zavoj podsjetnik je da niste u Švicarskoj satova i točnih vlakova, već na području gdje se vrijeme mjeri visinom snijega, ritmom životinja i strpljenjem onih koji su cijeli život proživjeli među planinama. Prvi trenuci u ovim selima brutalan su šok za svakog posjetitelja. Drvene i kamene kuće smještene na obroncima, staze koje se vijugaju nigdje posebno i tišina toliko duboka da se čini da čak i vjetar zadržava dah. Kad se pojave pastiri sa svojim stadima, prizor kao da pripada nekom drugom dobu. Muškarci i žene vode krave, konje i ovce s čvrstoćom, koja proizlazi iz iskustva i spoznaje da svaka pogreška može koštati puno više od novca. Nema znakova koji objašnjavaju pravila. Nema emocionalnih karata. Seljani promatraju, procjenjuju i brzo shvaćate da je svaka gesta, svaka riječ i svaki pogled dio nevidljivih kodova koji se mogu naučiti samo s poštovanjem i strpljenjem. Stranci koji misle da mogu lako doći i istopiti se često otkrivaju da samoća ovdje nije kazna, već filter. Samo oni koji razumiju tišinu, trud i rutinu pastira preživljavaju emocionalno i fizički. Dok putujete stazama koje povezuju kolibe, shvaćate da izolacija nije odsutnost života, već intenzivna prisutnost svega što je važno, zemlje, životinja, obitelji i časti koja se održava bez riječi. Svako stado koje prijeđe put, svako zvono koje najavljuje vrijeme mužnje, tiha je lekcija o tome tko pripada, a tko jednostavno promatra izvana. Čak i prije nego što razgovarate s bilo kim, već osjećate da vas se procjenjuje. Seljani imaju suptilne načine pokazivanja odobravanja ili nepovjerenja, klimanje glavom, zadržani pogled, način na koji se povlače da vas puste da prođete. Život ovdje je jednostavan, neukrašen i nema mjesta za improvizaciju. Ono što u gradu može biti anegdota, u Alpama može značiti razliku između toga da budete prihvaćeni i da djelujete kao stranac koji nikada nije razumio. Žene Alpa. Ljepota, snaga i obuzdana želja. U najizoliranijim selima švicarskih Alpa, žene su drugačije od bilo kojih koje ste vidjeli u Švicarskoj ili bilo kojem drugom europskom gradu. Njihova tijela su oblikovana planinama. Ramena čvrsta od nošenja vreća sjena, ruke napete od čuvanja stoke, noge okretne od penjanja i spuštanja niz padine koje prkose svakoj gradskoj obući. Svaki pokret je odmjeren, elegantan, a opet otporan, kao da su sama stijena i snijeg doline oblikovali njihov karakter od djetinjstva. Njihove crte lica, naslijeđene od generacija koje nikada nisu napustile dolinu, kombiniraju bistre, odlučne oči s obrazima izblijedjelim od hladnog vjetra, usne koje se rijetko smiješe, ali kada se smiješe, otkrivaju svijet emocija koje se ne pokazuju bilo kome.
Za posjetitelja, prvi dojam je intenzivan. Ljepota ovih žena nije ukrasna, nije ponuđena na pokazivanje. To je tiho upozorenje da ovdje sve ima cijenu i nepisano pravilo. Turisti mogu zamijeniti jednostavne ljubaznosti za pozive, proučavajući poglede za diskretne osmijehe emocionalnog odobravanja. Ali u stvarnosti, svaka gesta ima kod koji se rijetko objašnjava. Klimanje glavom, produženi kontakt očima, mali pokret rukom može označavati istinski interes, nepovjerenje ili upozorenje, a učenje tumačenja zahtijeva vrijeme. Razlike između lokalnih žena i posjetitelja su oštre. Mlada žena iz grada koja stiže sa slobodom i bezbrižnim stavom života bez zahtjeva doline bit će doživljena kao neozbiljna, loše pripremljena za surovu rutinu pastira. U međuvremenu, žene koje su odrasle među stadima, mužnjom i kolibama, znaju kako procijeniti svoju privlačnost, uravnotežiti svoje želje i održati svoj ugled netaknutim. Čak se i interes za stranca rješava s krajnjom diskrecijom. Ništa nije eksplicitno, ništa nije neposredno. Ovdje se želja mjeri, čeka, a ponekad i potiskuje za dobrobit zajednice i obitelji. Međutim, to ne znači da ne postoji fascinacija posjetiteljima. Europski ili latinoamerički muškarci koji dolaze u udaljene doline često izazivaju znatiželjne poglede, pomiješane s tihim proračunom. Kakva ste osoba? Remeti li vaša prisutnost red? U nekim slučajevima, fascinacija se pretvara u emocionalnu napetost. Pogrešno usmjerena gesta, pretjerano izravna primjedba ili osmijeh protumačen kao dopuštenje mogu trenutno promijeniti dinamiku. Lokalne žene brzo prepoznaju namjere, a još brže štite svoj prostor i ugled. Među pastirima i putnicima kruže priče o posjetiteljima koji su mislili da su prebrzo shvatili zakone doline. Sjeća se mladog Talijana koji je stigao u selo s namjerom da impresionira svojim naglaskom i gradskim pričama. Lokalna mlada žena ga je slušala, lagano se nasmiješila, a on je vjerovao da je izazvao istinski interes. Prošli su tjedni, a više nije bilo kontakta. Zamijenio je pristojnost i procjenu za želju i na kraju je shvatio da se u tim dolinama ništa ne daje besplatno i da svaka gesta ima posljedice. Nasuprot tome, postoje trenuci kada se privlačnost između lokalnog stanovništva i stranaca javlja bez riječi, u načinu na koji dijele male zadatke. Čuvanje stoke, nošenje vode, priprema ogrijevnog drva. Fizička blizina svakodnevnog života omogućuje govor tijela opterećen značenjem, slučajni dodir, razmjena pogleda dok rade u tišini, gesta pomoći koja traje dulje nego što je potrebno. To su kratki trenuci, neizrečeni izvan doline, ali stvaraju duboke i trajne emocionalne veze. Rutina koju su postavile planine. Prva svjetlost zore u švicarskim dolinama ne najavljuje se alarmom, već tihim zveckanjem kravljih zvona dok se krave počinju micati. Svaki dan u izoliranim alpskim selima ima ritam koji ne poznaje radno vrijeme ili gradsku žurbu. Sunce i snijeg diktiraju obveze, a oni koji se prilagode preživljavaju. Poljoprivrednici ustaju prije nego što se magla potpuno rasprši, svjesni da je svaka minuta važna, da je svaki korak na obronku posao koji ne može čekati. Mužnja je prvi jutarnji ritual. Ruke, otvrdnule godinama rada, kreću se mehanički precizno, ali i s pažnjom, jer je svaka životinja dragocjena, a svaka pogreška može značiti gubitak hrane, sredstava za život. Hladnoća im se uvlači u kosti, ali nema mjesta pritužbama. Rutina je apsolutna, a disciplina ključna. Sljedeće dolazi čuvanje stoke, gdje stada lutaju naizgled beskrajnim livadama, a pastiri, muškarci i žene moraju paziti na svaki njihov pokret, sprječavati nesreće i voditi životinje stazama koje bi bile nemoguće za stranca. Među tim zadacima nalaze se poslovi koji se u gradu mogu činiti trivijalnima, ali u planinama poprimaju ključnu važnost. Popravak koliba i štala, orezivanje drveća i priprema drva za ogrjev za zime koje dolaze bez upozorenja. Svaka radnja zahtijeva snagu, izdržljivost i stalnu svijest o okolini. Kiša, snijeg, magla i potencijalne lavine diktiraju hitnost svakog zadatka. Ovdje život ne čeka nikoga, a nemar je neoprostiv. Sezonski ritam pretvara rutinu u gotovo ritualni ciklus. Ljeto je kratko, kratki predah obilja gdje sunce grije pašnjake,
a dani se produžuju kako bi se omogućila maksimalna proizvodnja hrane. Tijekom ovih tjedana aktivnost se čini frenetičnom. Dvostruka mužnja, opsežna ispaša, popravci krovova i ograda, te priprema sireva i maslaca koji će održavati zajednicu tijekom dugih zimskih mjeseci. Svaka namirnica, svaki pokret izravno je ulaganje u preživljavanje. Zatim dolazi zima i planina mijenja karakter. Ono što se nekada činilo bezazlenim sada je neprijateljsko. Snijeg blokira staze, vjetar reže kožu i svako putovanje postaje mali, proračunati rizik. Pastiri se kreću s krajnjim oprezom. Svaka odluka je strateška. Samoća se pojačava. Dani duboke tišine, prekidani samo mukanjem životinja ili škripanjem drva u štalama. Ta samoća, koja bi mogla biti neodoljiva za stranca, bitan je sastojak života u dolini. Oni koji je ne prihvaćaju, prekidaju je. Djeca odrastaju s ovom rutinom kao jedinom školom života. Od malih nogu sudjeluju u jednostavnim zadacima, učeći poštovati životinje i zemlju, mjeriti vrijeme prema godišnjim dobima i prepoznavati opasnosti koje vrebaju u planinama. Obrazovanje nije samo akademsko, ono je fizičko, mentalno i emocionalno. Uče čitati znakove prirode, predviđati oluje, tumačiti ponašanje stoke. Svaka pogreška je lekcija, svaki uspjeh mala pobjeda u svijetu koji ne nudi druge šanse. Unatoč zahtjevima, postoji dubok osjećaj zajedništva. Susjedi se poznaju generacijama, a posao se dijeli. Neki pomažu u košnji sjena, drugi obnavljaju krovove, treći vode stoku teškim stazama. Ova suradnja nije ni ležerna ni prijateljska u urbanom smislu. To je tihi pakt preživljavanja. Svaki čin suradnje jača veze, a svaki neuspjeh može izazvati nepovjerenje. Odnosi u dolini su izravni, intenzivni, a ponekad i oštri, jer izolacija znači da svaka slabost ima neposredne posljedice. Jesti za preživljavanje. Rustikalna i moćna gastronomija. U izoliranim selima švicarskih Alpa hrana nije prolazno zadovoljstvo ili izgovor za druženje. To je čin preživljavanja, strategija energije i izdržljivosti. Svaka namirnica ima svrhu, a svaka gesta za stolom nosi tihu poruku poštovanja, pripadnosti i poznavanja kodeksa doline. Svatko tko to ne razumije, čak i ako dođe s najboljim namjerama, riskira da bude označen kao outsider nesposoban za prilagodbu. Dan počinje rano, a prva stanica je uvijek rustikalna kuhinja ili štala. Svježe mlijeko, još toplo od jutarnje mužnje, temelj je svega. Pretvara se u zanatske sireve, odležavaju u špiljama ili kolibama gdje temperaturu i vlažnost kontrolira sama planina. Svaki rez, svaki oblik ima iza sebe stoljeća prakse. Za posjetitelje je kušati komad ovog sira privilegija. Okus je intenzivan, zemljani, sposoban prenijeti snagu krave, strpljenje pastira i hladnoću zore. Zatim dolazi domaći kruh, ručno mjesen i pečen na drvu iz obližnjih šuma. Nema električnih peći koje bi ublažile proces. Toplina vatre i pekarov trud određuju teksturu i aromu. Ovaj kruh je više od pukog priloga. To je izvor energije koji će održati duge sate čuvanja stoke, popravljanja ograda i planinarenja strmim stazama. Svatko tko ga odbije, čak i ako je iz osobnih preferencija ili hira, šalje neverbalnu poruku, ne razumije vrijednost rutine i tradicije. Suhomesnati proizvodi još su jedan primjer alpske mudrosti. Kuhaju se i suše prema metodama predaka, vješaju se u kolibama gdje hladan planinski zrak djeluje kao prirodni konzervans. Okus je jak i dubok. Podsjetnik da hrana ovdje nije luksuz, to je otpornost. Jedenje bez uvažavanja ovog truda doživljava se kao nepoštovanje, jer je svaki zalogaj rezultat sati rada u ekstremnim uvjetima. Rituali oko stola jednako su važni kao i sama hrana. Ne radi se o sjedenju i jedenju. Postoje vremena za posluživanje, nazdravljanje, postavljanje pitanja i slušanje. Procjenjivački pogledi prelaze preko svake geste novopridošlih. Prihvaćaju li sve što im se ponudi ili to odbijaju bez razloga? Sudjeluju li u kratkim razgovorima koji prate svaki obrok ili ostaju izolirani? Svaka se radnja interpretira i, iako se ne izgovara naglas, svaki se gost urezuje u kolektivno sjećanje sela. Čin jedenja također definira nevidljive hijerarhije. Stariji mještani prvi kušaju, a njihove geste određuju kvalitetu hrane koja će kasnije biti poslužena.
Novopridošli moraju čekati, promatrati i učiti. Pokazivanje nestrpljenja ili prezira pogreška je koja se ne zaboravlja lako. Tišina koja prati svaki obrok je gusta, puna značenja. Tko god prekrši pravila može biti izopćen, čak i ako dijeli isti planinski zrak. Među posjetiteljima ima onih koji vjeruju da mogu zavesti ili impresionirati jednostavnim pokazivanjem interesa za kuhinju. Ali u tim selima privlačnost ne funkcionira na taj način. Lokalna žena neće biti impresionirana površnim komentarima o siru ili kruhu. Ono što izaziva poštovanje i fascinaciju jest spremnost stranca da sudjeluje, da zaprlja ruke, da prihvati hladnoću, trud i rutinu iza svakog obroka. Japanski, europski ili latinoamerički turisti koji stignu u dolinu očarani su snagom i otpornošću koju primjećuju kod lokalnog stanovništva, a to često dovodi do napetih tišina, procjenjivačkih pogleda koji miješaju znatiželju i suzdržanu želju. Nije sve što se poslužuje jestivo zbog svog okusa. Neka jela služe određenim svrhama ovisno o godišnjem dobu. Guste juhe od povrća i žitarica hrane nakon dugih dana stočarstva, obogaćeni maslaci i sirevi osiguravaju esencijalne kalorije za zimu, a svaki mali gutljaj mlijeka ili infuzija lokalnog bilja osmišljeni su kako bi revitalizirali umorno tijelo. Jedenje u ovim selima je učenje razumijevanja ritmova planina i poštovanja snage onih koji ih nastanjuju. Stranci u Alpama, fascinacija i tišina. Kada posjetitelji prelaze izolirane doline švicarskih Alpa, njihov prvi dojam je strahopoštovanje. Planine koje izgledaju poput tihih čuvara, sela suspendirana u vremenu i staze koje se vijugaju i okreću između livada i potoka. No, ubrzo otkrivaju da ih ne zasljepljuje samo krajolik, već i ljudi koji ga nastanjuju. Pastiri i njihove obitelji posjeduju snagu koja se ne može naučiti u teretanama ili uredima. To je naslijeđena otpornost koju su njegovale generacije koje su planine učinile svojom školom, svojim radom i svojim utočištem. Lokalne žene sa svojim upečatljivim crtama lica, snažnim tijelima i odmjerenim pokretima hodaju među posjetiteljima kao da važu svaki pogled. Ne smiješe se iz pristojnosti, niti ih impresioniraju prazne riječi. Sve se mjeri tihim promatranjem. Ovdje se čak i prisutnost stranca rigorozno procjenjuje. Japanke, Europljanke i Latinoamerikanke dolaze privučene ugledom ovih sela, obećanjem autentičnijeg života, znatiželjom da otkriju nešto što se ne pojavljuje u vodičima ili na Instagramu. No ubrzo shvaćaju da njihova fascinacija mora pronaći vlastite kodove ako se žele povezati bez izazivanja nelagode. Za lokalno stanovništvo posjetitelji su čudan fenomen. Tijela koja govore drugim jezikom, geste koje ne razumiju uvijek, energije koje remete rutinu sela. Pogrešan korak, neprimjereno pitanje, površan komentar, krivo protumačena gesta znatiželje može stvoriti tešku tišinu, pogled koji teško opterećuje i poučava bez riječi. Mnogi stranci brzo otkrivaju da ovdje nema drugih prilika. Poštovanje se zaslužuje djelima, strpljenjem i prilagodljivošću. Privlačnost između stranaca i stanovnika je suptilna, gotovo nevidljiva. Nema teatralnih gesti ili javnih demonstracija. Osmijeh koji traje trenutak, slučajan dodir ruku dok se pomaže sa stadom ili način na koji netko nudi čašu toplog mlijeka, sve komunicira. Japanke, na primjer, često su fascinirane kombinacijom snage i discipline, time kako je ljepota ovdje neodvojiva od rada i otpornosti. Europljani i Latinoamerikanci, s druge strane, intrigirani su spojem neovisnosti i društvene rigidnosti, ženama koje znaju tko su, što žele i kako to zaštititi. Međutim, interakcija nije uvijek skladna. Kulturni sukobi pojavljuju se u najjednostavnijim gestama. Komentar o hrani koji se doživljava kao kritika, preintenzivan pogled, pokušaj razgovora u nezgodno vrijeme. Mještani reagiraju suptilno, ali napetost je opipljiva. Produžena tišina, mrštenje, promjena teme, mali signali koje posjetiteljima trebaju dani da dešifriraju. Svaka pogreška dočekuje se s dvostrukom pažnjom. Svaki uspjeh otvara vrata, ma koliko mala, povjerenju zajednice. Postoje ponavljajuće priče među onima koji dolaze turističkim očima i onima koji su tjednima pokušavali razumjeti život u dolini. Skupina japanskih posjetitelja bila je očarana vještinom pastirice u vođenju svog stada preko neravnog terena. Nije bilo riječi, samo pogledi ispunjeni poštovanjem i divljenjem.
te suzdržana čežnja koja se nikada nije izražavala dalje od suptilnih gesti. U drugom slučaju, Europljanin koji je pokušao našaliti se o teškom radu, ušutkan je strogim pogledom lokalnog starješine. Lekcija je bila jasna. Život ovdje nije samo spektakl za strance. Ponekad se fascinacija miješa s ljubomorom i neizrečenim napetostima. Žene iz doline promatraju kako se posjetitelji dive jedni drugima, kako diskretno komentiraju ljepotu lokalnog stanovništva i kako ih privlači ta naizgled nedostižna snaga. Lokalni muškarci, sa svoje strane, štite svoj emocionalni i društveni teritorij. Preotvorena interakcija može se pogrešno protumačiti, a granice se poštuju čak i ako ih nitko izričito ne navede. Tišine postaju opterećene značenjem. Svaka gesta, svaki pokret, svaki pristup se procjenjuje, tumači i bilježi. Tajne izolacije, hijerarhije i nevidljivi kodeksi. U najudaljenijim selima švicarskih Alpa život je organiziran na načine koje bi posjetitelju trebale godine da shvati. Nema priručnika, znakova ili obavijesti koje objašnjavaju pravila. Sve funkcionira kroz nevidljive kodekse, suptilne geste i tradicije koje se prenose promatranjem. Izolacija, daleko od toga da je puki geografski detalj, katalizator je strogih hijerarhija i apsolutnog poštovanja. Oni koji kasne, oni koji previše pričaju ili oni koji ne znaju kada gledati, a kada šutjeti, brzo osjećaju pritisak tišine koja mnogo govori. Čast je ovdje opipljiva, gotovo fizička. Pogrešna riječ, neprimjerena gesta, pokušaj šale tamo gdje nije prikladna može okaljati nečiji ugled tjednima ili čak mjesecima. Najstariji stanovnici doline čuvari su tih pravila. Njihovi pogledi su odmjereni, a njihova šutnja razorna. Novopridošlice, čak i oni koji misle da poznaju švicarsku kulturu s putovanja u gradove poput Züricha ili Ženeve, ubrzo otkrivaju da planine imaju svoj vlastiti kodeks, daleko zahtjevniji od bilo koje urbane norme. Sukobi rijetko izbijaju vikanjem ili otvorenim sukobima. Rješavaju se tiho, djelovanjem, a ne riječima. Na primjer, ako netko ne poštuje raspored iz paše, životinje ne slušaju s istim povjerenjem, a zajednica promatra u tišini dok se greška ne ispravi. Ako posjetitelj umiješa ne razumjevši hijerarhiju, ispravlja se jedva primjetnim pogledima i gestama, dovoljnim da nauči bez predavanja. Svaka gesta, od načina na koji se predaje kanta mlijeka do načina na koji se postavlja bala sjena, komunicira stav, poštovanje i razumijevanje lokalnog reda. Došljaci često podcjenjuju važnost ovih nevidljivih pravila. Japanska turistkinja, koja je provela nekoliko tjedana prateći pastira kako bi učila o alpskom životu isprva, nije shvatila da treba pričekati određene tišine prije nego što išta pita. Njezin entuzijazam, iako iskren, izazvao je nelagodu. Skupina poljoprivrednika promatrala ju je oprezno, procjenjujući može li se njezina prisutnost integrirati ili poremetiti. S vremenom, nakon mnogo sati promatranja i suptilnih prilagodbi, počela je biti prihvaćena, ali uvijek s razumijevanjem da se poštovanje ne izjavljuje riječima, već pokazuje djelima i stalnom pažnjom. Izolacija također jača unutarnje hijerarhije. Oni koji su generacijama živjeli u dolini definiraju tko ulazi u društvene granice, a tko ostaje outsider. Čak su i godine važne. Mlada osoba koja besprijekorno obavlja zadatke zarađuje bodove kod starijih, dok posjetitelj, ma koliko kompetentan bio, treba vremena i kontinuirane demonstracije strpljenja i prilagodljivosti da bi bio prihvaćen. Žene, što više, djeluju prema vlastitom kodeksu. Znaju kada promatrati, kada intervenirati i kako procijeniti ponašanje svih, posebno ponašanja outsidera. Nepažljiva gesta u njihovoj prisutnosti može promijeniti percepciju zajednice o nekome, čak i ako su pogreške male. Postoje priče o napetosti koje ostaju gotovo tajne. Europski turist pokušao je odvesti skupinu pastira do krive kolibe, misleći da su ti svi putevi isti. Odgovor nije bio vika ili svađa. Jednostavno su ga ignorirali, vodeći ga gestama do ispravnog mjesta, a tišina ga je pratila tijekom cijelog dana. Pouka je bila jasna. U izoliranim selima moć se ne proglašava. Ona se nevidljivo provodi i samo oni koji to razumiju preživljavaju bez osjećaja da su dezorijentirani. Noć u Alpama. Alkohol, samopouzdanje i potisnuta želja.
Kada sunce zađe iza vrhova švicarskih Alpa, dolina mijenja svoj ritam na način koji posjetitelji jedva primjećuju od prvog dana. Tijekom dana sve slijedi strogu disciplinu pastira, mužnja, čuvanje stoke, čišćenje štala, priprema sireva i domaćeg kruha. Svaka radnja ima svrhu, a svaka gesta mjeri se nevidljivim kodovima koji reguliraju poštovanje, hijerarhiju i suživot. Ali kako pada noć, kada svjetlost blijedi i magla obavija doline, pojavljuje se paralelni svijet. Intimna druženja u kolibama, tihi smijeh među prijateljima, aroma vina i lokalnog viskija miješa se sa svježim planinskim zrakom. Kolibe, mnoge izgrađene od stoljetnog drva, čini se da se transformiraju. Ono što je apsolutna tišina i red tijekom dana, noću postaje intimnost i bliskost. Pastiri i njihove obitelji okupljaju se oko istrošenih drvenih stolova, dijeleći čaše vina ili gutljaj domaćeg viskija koji ima čudnu toplinu, gotovo gori jezik i odvezuje jezik. Ovdje, u prigušenom svjetlu i daleko od očiju doline, tajne se otkrivaju. Priče o pogreškama, žaljenjima i željama koje se potiskuju tijekom dana ispovijedaju se tihim tonom, bez straha od osude, jer svi razumiju da je noć carstvo suzdržane iskrenosti. Posjetitelji koji uspiju biti pozvani na ova okupljanja odmah uočavaju razliku. Europljanin koji je stigao tražeći turističke avanture mogao bi se naći pred grupom pastira koji ga procjenjuju suptilnim gestama dok razgovaraju i piju, procjenjujući njegovu sposobnost prilagodbe. Pogledi se susreću tihim intenzitetom. Ovdje se promatra tko razumije kodekse poštovanja, tko zna slušati i kada šutjeti. Pogreške se plaćaju dugim, hladnim tišinama, uspjesi malim, ali značajnim osmijesima. Osjećaj je gotovo hipnotički. Posjetitelj se osjeća uključenim, ali uvijek sa sigurnošću da će biti promatran, procijenjen i potpuno shvaćen. To je također vrijeme kada se javlja želja, uvijek suzdržana, nikada eksplicitna. Fizička blizina muškaraca i žena u kolibi, koji dijele toplinu i piće, stvara napetost koja visi u zraku poput statičkog elektriciteta. Dugi osmijeh, slučajni dodir, komentar opterećen dvostrukim značenjem, sve ima precizno značenje. Ovdje nema teatralnosti. Privlačnost se izražava na odmjeren, gotovo ritualan način, održavan disciplinom koja je upravljala dnevnim životom. To je tiha želja kojom se upravlja s istom ozbiljnošću s kojom se čuvaju stada ili pravi sir. Tijekom tih sati čak su i romanse koje se pojavljuju diskretne, odmjerene, obavijene neizrečenim dogovorima. Nitko ne smije kršiti pravila, a svaka gesta bliskosti pažljivo se procjenjuje. Privlačnost postoji, primjetna je, nagovještava se, ali nije ni potvrđena ni opovrgnuta. Alpska noć je siguran prostor za osjećanje i promatranje, ali nikada za djelovanje bez svijesti o težini tradicije. To je stalni podsjetnik da je, izvan idiličnog krajolika, život ovdje ples kontrole, želje i neizrečenih pravila. Na kraju svake večeri, kada se posljednje čaše isprazne i vatra u kaminu se ugasi, posjetiteljima ostaje osjećaj fascinacije pomiješan s poštovanjem. Svjedočili su svijetu koji se otkriva tek kada planina spava. Mjestu gdje tišina dana ustupa mjesto suzdržanoj iskrenosti noći. I premda ljepota doline ostaje netaknuta, pravo bogatstvo iskustva leži u razumijevanju kako se život mjeri između truda, želje i neizrečenih pravila.